Možete li povjerovati u priču da svijetom iz pote vladaju reptili iz četvrte ili ne znam koje dimenzije? To je sukus najfantastičnije teorije urota svih vremena. Njezin autor je David Icke. Njegova ideja naravno zvuči poprilično smiješno, sve dok se nakon pomnih proučavanja ne uoči koliko dobro ona opisuje svijet oko nas. Što je naravno i posao teoretičara urota. Uostalom, evo kako je engleski kritičar opisao Davida Icke-a, radeći osvrt na neku njegovu knjigu. Tip je totalno lud, napisao je, ali srce mu je na pravom mjestu, a svi podaci su mu točni. Što se mene tiče, već dugo se pitam tko je tu lud. No, David Icke prikladno je jedno od svojih knjiga nazvao Najveća tajna. Tajne naravno postoje velike i male, ali najveća svakako zaslužuje svoje mjesto ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Počnemo od vaše knjige, moram reći poprilično debele knjige, ona se zove Najveća tajna, The Biggest Secret. Koja su vaša polazišta u njoj i kako je ona nastala? Well, I started researching back in the late 80s, early 90s. Krajem 80-ih i početkom 90-ih godina započeo sam određena istraživanja u želji da shvatim što se zaista događa u svijetu, za razliku od onog što nam kažu da se događa. Obišao sam više od 40 zemalja, upoznao tisuće ljudi i saznavao od njih informacije do kojih su došli vlastitim iskustvom ili na neki drugi način. I ono do čega sam došao i što se pojavljuje ne samo u mojim knjigama, nego danas i u knjigama mnogih drugih autora, jeste da postoji jedna mreža s rodstvom povezanih obitelji koje održavaju svoje srodničke veze od pradavnih vremena i koja je preko Babilona i Rima došla u sjevernu Europu, odakle se, osobito kroz britanski imperij, ali i francuski i druge europske imperije, proširila po cijelom svijetu. Na američki kontinent, do Australije, Afrike i tako dalje. Bivše kolonijalne zemlje stekle su u međuvremenu navodnu nezavisnost, no sve što se u stvari dogodilo jest da je na mjesto jedne vrste diktature došla druga. Na mjesto diktature koju možete vidjeti i dodirnuti, kao što su komunizam, fašizam, kolonijalna vlast i koja ima ograničen vijek trajanja, upravo zbog toga što su je ljudi svjesni, uglavnom svi znaju u čijim je rukama kontrola, došla je druga. A najuspješnija diktatura je ona koju ne možete ni vidjeti ni dodirnuti. Mislite da ste slobodni, da živite u slobodnom društvu, a zapravo je sve što odlučujete i za što se opredjeljujete pod nečijom kontrolom. Free, you think you live in a free society while your decisions and your direction is being fundamentally controlled. Mogu biti vrlo konkretan kad je ovo pitanje u pitanju, mada je teško biti konkretan kad je riječ o Davidu Icke i njegovim knjigama. Naime, radi se o sljedećem. Mi kada smo izdali njegovu prvu knjigu Najveća tajna, ja sam razgovarao sa cijelim nizom ljudi koji su je pročitali i svi zapravo reagiraju na isti način. Bili su uzbuđeni i bili su jako zainteresirani. Naime, događa se o tome da David Icke, bez obzira na nevjerojatnu pozadinu njegove priče, u biti razbija ustaljene obrasce razmišljanja i obrasce po kojima kroz školsko obrazovanje, poslije kroz fakultete i kroz gledanje televizije i čitanje novina, zapravo stičemo jednu po Icke-u sasvim krivu predodžbu o svijetu. Njegove knjige su uistinu poput malja koji razbijaju te obrasce. Ja sam, sad da me ne hvatate baš za riječ, za vrijeme, prije, ne znam, par godina sam šetao džardinima. Ovako, koji obično prolazio pored onih nekoliko trafika gdje su prodavali razne novine i časopisi. Jedan tam mi nešto se javilo u meni kao neki glas i kaže, kupi zarez. A zarez ja obično ne kupujem redovno, to sam nekad davno povremeno jednom u ne znam koliko vremena kupovao, ali glas kaže kupi zarez. Rekao, šta mu sad zapelo baš za taj zarez, jel? I aj dobro, ja poslušam i kupim zarez. I onda sam u zarezu pronašao jedan članak koji kaže, imao je nadnaslov teorije urote, a dole je bilo naslov David Icke i ne znam šta sve dalje, sad se ne sjećam. Svega, uglavnom, to mi je skrenulo. Kad sam to poslije pročitao, onda sam vidio da je tu nešto, po svemu sudeći, ozbiljnije.
i nisam se prevario. Recimo, ja kad sam nedavno šetao gradom Zagrebom, skužio sam da je Zagreb u zadnje vrijeme postao jedno veliko korporacijsko gradilište. Recimo, na najvažnijim lokacijama u gradu Zagrebu dižu se nove zgrade, ali sve su one ili banke, ili osiguravajuće društvo, ili korporacijski kapital koji je uložio i koji dolazi u Hrvatsku i koji zapravo na jedan način, pa vrlo jeftine pare, kupuje javno dobro u Hrvatskoj. Ono što je bitno je što si ljudi postavljamo svi ta nemoguća pitanja. Kako je to moguće? Kako je moguće, recimo, da jedan ogroman korporacijski sustav ne plaća PDV, dok mi moramo platiti PDV za kruh ili za mlijeko? Na takva pitanja, po meni, na jedan možda najbolji mogući način, daje odgovore David Icke. And what happened when these former colonial powers apparently gave independence? Kad su bivše kolonijalne sile dale navodnu nezavisnost svojim kolonijama, a to se odnosi i na Ameriku, ostavile su za sobom određene krvne linije, određeno tajno društvo i mrežu koja manipulira društvom i dovodi na vlast određene pojedince. Tako je kontrola nastavljena, samo što je danas još moćnija. Jer ako sjedite u zatvoru u kojem ne vidite rešetke na prozoru, nećete ni pokušavati izaći iz tog zatvora. Upravo o tome je ovdje riječ. O diktaturi nevidljive ruke, o nevidljivoj manipulaciji. I upravo iz tog razloga postoji takav interes za moje knjige i autore poput mene. Ta nevidljiva ruka, osobito nakon 11. rujna, sve je manje skrivena i sve je vidljivija. Kao što sam napisao u knjizi Najveća tajna i u drugim ranije objavljenim knjigama, mi idemo prema jednom orvelovskom društvu totalne kontrole. Totalne diktature koja uključuje i mikročipiranje ljudi i mnogo toga. Kad se počelo o tome govoriti, ljudima je to bilo smiješno. Danas se malo tko tome smije, pogotovo ne oni koji su otkrili da se te stvari svakodnevno događaju u stvarnosti. Icke je bio prvo nogometaš. Nikad nije volio školu, koliko sam ja shvatio iz njegovih knjiga, cijelo vrijeme to ističe. Bio je vratar, odnosno golman, ne znam točno koje momčad, jer znam da je bila prvoligaška momčad. Nakon toga, nakon što mu je zbog bolesti karijera naglo prekinuta, s obzirom da je imao nekakav ipak popularnost u Engleskoj, postao je sportski komentator na BBC-u. A kako ga je cijelo vrijeme privlačila i politika, što se jasno vidi iz njegovog poslije života kao pisca, postao je glasnogovornik britanske stranke Zelenih. I to nam govori da je taj čovjek zapravo imao određenu karijeru, on je imao određeni uspjeh i njegov izlazak sa ovako nevjerojatnom teorijom nije, po mom mišljenju, nije motiviran željom za zaradom. Pa da bi čovjek uopće pojmio Icke kao osobu, treba bi shvatiti da on potiže iz jednog backgrounda, takozvane hard working family u Engleskoj, ili teško, familije koja je teško izlazila kraj s krajem, i to ga je oblikovalo i zbog stavova njegovog oca i zbog načina kako su oni jedva preživljavali kraj s krajem i pokušavali preživiti u stvari. Ne? I od njega je od početka ta situacija gurnula u to da se mora snalaziti i razmišljati o tome prema kuda će krenuti. Ne? Njega je dovela situacija do toga da dok je bio mali je bio izabran u školski tim u jednom trenutku i on je odmah prepoznao svoju šansu da postane nogometaš, profesionalni nogometaš, da tako preživljava. Sicer okolnosti zbog teškog artritisa, njegova karijera je trajala jako kratko. I nakon teških bolova i nakon što uopće nije uspio ustati iz kreveta jedan dan, iako su mu se nudile, već su bile spremni ugovori velikih klubova u Engleskoj za njega, on je sa 21 godina morao odustati od te karijere. Ne? I naravno to je bio šok i emocionalni i fizički u svakom slučaju. I bio interviran na televiziji da priča o svojim iskustvima oko toga svega. I on je opet tamo prepoznao priliku, da, to bih htio raditi, htio bi biti voditelj te emisije. I kroz nekako razdoblje od jedno 6-7 godina on je došao od nekakvih novina, lokalnih novina, do voditelja najgledanije i najbolje sportske emisije u Engleskoj. I tu je ulogu obavljao pa dobrih 8 godina. I pred kraj tog razdoblja on je bio čak i prepoznat, jer se htio baviti okolišem i stvarima oko okoliša, bio je prepoznat od stranke Zelenih tamo negdje 1988. godine i u vrlo kratkom roku postoje čak i glasnogovornik Zelenih. U vrijeme kad je prvi put izašao sa teorijom o gmazovskoj zavjeri, ne,
da je bio jedan od najismijavanijih ljudi u Londonu. Kada bi šetao Londonom, s obzirom da je bio poznat i popularan, to isto zamislite da neki sportski komentator danas na hrvatskoj televiziji nešto tako izjavi, svi bi ga prepoznali na ulici i doslovno su svi umirali od smijeha kad bi se taj čovjek prošetao na kavu. Ne? Dakle, ne vjerujem da je ono što ga optužuju njegovi kritičari, stvarno ne vjerujem da je to bio plan zarađivanja novca, naime već je otprilike imao nekakav novac, nekakav statut i se nekakav... Bilo bi puno konformnije, recimo da je hvalio kraljevsku obitelj ili da je hvalio Blaira, a ne da, da ih je na jedan ovako grotestan način odlučio raskrinkati. Što povezuje to krvno nasljedstvo nezemaljskog podrijetla, koje je jedno od glavnih tema vaših knjiga, s vašim istraživanjem raznih mitologija? Naime, je li postojao soj izvanzemaljskih reptila nakon kojih je došao hibridni soj polubožanstava? To je priča koja se nalazi u mnogim starim knjigama, to znamo. Koju ste priču vi iščitali iz tih starih knjiga o izvanzemaljskom čimbeniku, o polubožanstvima, krvnom nasljedstvu izvanzemaljskog podrijetla koje eto vuče se već par tisuća godina? Well, what happened was... U početku me u istraživanjima zanimalo kako danas funkcionira kontrola svijeta. To je jedna vrlo jednostavna struktura. Mora biti jednostavna, jer inače ne bi funkcionirala, raspala bi se. Struktura koja omogućuje da mali broj ljudi diktira velikom broju ljudi, na vrlo jednostavan način o kojem govorim u knjizi. Posve je jasno da ta struktura nije mogla nastati u 5 godina, pa ni u 50 godina. Moje pitanje je dakle bilo, kada je sve to počelo? Tako sam počeo istraživati prošlost, tražeći korijene tog povijesnog procesa centraliziranja kontrole. Pritom sam bio svjestan činjenice da su iz nekog razloga, koji ja tada još nisam znao, ove krvnim srodstvom ukrižane obitelji koje sebe nazivaju iluminati, prosvjećenima, jer znaju stvari koje ostalima nisu dostupne, opsjednute genetikom i krvnim nasljedstvom. To se vidi u međusobnim ženitbama članova kraljevskih i aristokratskih obitelji, ali isto tako i ženitbama unutar kruga ekonomski najmoćnijih obitelji, na primjer na istočnoj obali Amerike ili na primjer kod američkih predsjednika. Ako pogledate krvne linije američkih predsjednika, praktički je riječ o dinastiji poput onih u Europi. Krenuo sam istraživati, znajući za tu njihovu obsesiju genetikom i krvnim linijama. Krenuo sam daleko u prošlost, nekoliko tisuća godina prije naše ere, u doba Babilona i Sumera, koji su geografski bili na području koje danas zovemo Irakom, a ta je zemlja za prosvjećene prava obsesija. I nije čudno da je i danas u središtu pažnje. Dakle, i u toj davnoj povijesti nailazio sam neprekidno na istu temu, ne samo na tom području, nego i u cijelom svijetu. Radi se o križanju ljudske vrste i jedne neljudske vrste, čiji je rezultat hibridna krv. I knjiga Postanka govori o sinovima Božjim. U izvornom prijevodu to su bili sinovi bogova, koji se množe s kćerima čovjekovim, stvarajući tako hibridnu krv. Biblija je naravno samo niz drevnih spisa kakvi se mogu naći i izvan biblijskog korpusa, te se ova tema može naći posvuda u starom svijetu. Nakon što je objavljena knjiga Najveća tajna, otputovao sam u Afriku, gdje sam držao seriju predavanja. Javio mi se jedan čovjek koji uživa velik ugled u Južnoj Africi. Pripadnik je plemena Zulu, šaman i službeni pripovjedač povijesti plemena Zulu. Zove se Kreider Mutwa. Na predavanju sam govorio o knjizi, križanju krvi i krvnoj liniji koja se provlači kroz povijest. On mi se javio i pitao me kako to zna. Odgovorio sam da je to plod mojih istraživanja u mnogim zemljama i razgovora s mnogim ljudima o njihovim iskustvima i spoznajama. Na to je rekao da je on to doznao prije nekoliko desetaka godina, kada je uveden u vrhunska šamanistička znanja. And he explained to me that
Objasnio mi je da su kolonijalne sile, kada su stigli u Afriku, Nizozemci i Britanci, a posebno Britanci, željeli uništiti znanja koja su starosjedioci prenosili s naraštaja na naraštaj. Primorali su šamane da im kažu sve što znaju i onda ih ubili, jer nisu htjeli da se ta znanja dalje prenose, jer su željeli nametnuti svoju verziju povijesti iz koje će ta znanja isključiti. Rekao mi je da mu je prije nekoliko desetaka godina rečeno u tim tajnim južnoafričkim grupama koje su takva znanja prenosile malobrojnim izabranima da bi se ona sačuvala, točno isto ono što sam i ja doznao iz drugih izvora, razgovarajući s ljudima u drugim dijelovima svijeta. Come to understand from these other sources and people that I'd met and talk with in other parts of the world. The common themes were sličnost je nevjerojatna i neosporna za onog tko želi znati istinu, a ne podržavati postojeća uvjerenja. Naime, međusobnim križanjima nastala je krvna linija koja se proteže kroz cijelu povijest. I tu liniju, te gene i tu DNA, oni nastoje očuvati čistom i bez stranih utjecaja, obsesivno pazeći da se žene samo među sobom. Protect and preserve and keep pure from their point of view through their obsessive interbreeding. And as Credo Mutwa pointed out, this interbreeding. I kao što kaže Kreider Mutwa, ta obsesija međusobnim ženitbama kako bi se očuvala krvna linija prisutna je u Crnoj Africi jednako kao i bilo gdje drugdje u svijetu. A za tu vrstu živih bića o kojima je riječ, a koji nisu ljudi, rekao je da se u njihovoj kulturi zovu čitahuri, što u prijevodu znači zmijska djeca ili djeca pitona. Opet, dakle, motiv živih bića koja nisu ljudi, nego neka vrsta gmazova. Common recurring theme of this non-human race being of a reptilian type. Kineski carevi polažu pravo na prijestolje kao potomci zmijskih božanstava. Dakle, opet isti motiv, simbol zmije. Isto se može naći i u Bibliji, ali i u mnogim drugim spisima. Ako to povežem s onim što su mi pričali neki suvremenici, ljudi koji iznutra poznaju tu mrežu prosvjećenih, dolazim do istog zaključka, da su iluminati, prosvjećeni koji manipuliraju svojom krvnom linijom i djelujući kroz tajna društva zauzimaju pozicije moći, u stvari ta hibridna vrsta ljudi gmazova. Human hybrid race, and when you look at the big picture of all that, you can. I kad sve to povežete u jednu sliku, jasno vam je odakle ta obsesija istom krvi i istom DNK. Vratimo li se nekoliko tisuća godina unazad, nailazimo na motiv božanskog prava na vlast. Vladari su govorili da je izvor njihova prava da vladaju što? Njihova genetika, njihovo božje pravo na vlast. Ako to istražujete malo dublje, vidjet ćete da to Božje o kojem su oni govorili nema mnogo veze s onim što ljudi obično doživljavaju kao Božje, nego s međusobnim srodništvom kroz koje je nastala ova hibridna krvna linija. Samo sat i pol vožnje od mjesta gdje sjedim u ovom trenutku, londonski je City u kojem stoluje naš šef države, kraljica Elizabeta II. Dakle, još i danas, 2006. godine, netko je šef države samo zato što ima određenu DNK. Veze se nastavljaju, i službeno, ali i manje službeno, unutar bankarskih obitelji, obitelji koje u rukama drže naftni kartel, velike farmaceutske tvrtke itd. Sve je to ista mreža obitelji koja općenito kontrolira naš cijeli suvremeni svijet. Riječ je o istoj krvnoj liniji, samo što ona može biti posve manifestna ili manje vidljiva, na primjer u svijetu poslovnih moćnika u tamnim odijelima. Kasnije, kad sam uspio pročitat u originalu 8 Ajkovih knjiga i kad sam skino i printo sa interneta masu njegovog materijala, iz početka sam mislio da je taj čovjek lud, međutim na kraju sam zaključio da on nažalost nije lud i da smo mi kao ljudi na ovom planetu u velikoj nevolji. I njegovo ovo sve što je iznio, taj ogromni materijal u svojim knjigama, on je neka vrsta enciklopedije nove istinite znanosti. I to je jedna
ogromna slika, jedno ogromno platno koje se proteže od bankarstva preko povijesti, preko dnevne politike, preko književnosti, medicine, pa dolazi sve do one krajnje najviše duhovnosti. Tako da me to izuzetno impresioniralo i kad sam provjeravao ovo što sam mogao vidjeti, vidio sam da je on nažalost u pravu, a osim toga taj materijal koji on iznio toliko je dobro dokumentiran da tu čovjek ostane bez riječi. Tvrdite znači da taj hibridni soj ljudi reptila postoji danas u genetskoj strukturi europske aristokracije i kraljevskih obitelji. Možete li nam nekim primjerom pokazati kakva je veza između aristokratskih europskih obitelji, uglavnom francuskih i britanskih, prema vašoj knjizi, i američkih, što ih povezuje? Jesu li to rodbinske veze, jesu li to mjesta gdje su se obrazovali? Na koji način možemo povezati europske kraljevske obitelji s kraljevskim obiteljima koje danas vladaju Amerikom, makar se naravno njih ne zove kraljevskima? Well, when you look at the pogledamo li rezultate genetičkih istraživanja o podrijetlu američkih predsjednika kojima se bave ustanove poput Bostonskog povijesnog društva, koje se dosta bavilo genealogijom američkih predsjednika, vidjet ćemo povezanost s europskim, kraljevskim i aristokratskim obiteljima. To nije čudno, budući da su upravo te obitelji stajale iza pothvata koji je u stvari bio invazija na američki kontinent, koji su preotele starosjedijocima. What was an invasion of North America, removing the Native Americans from their land. It was all the aristocratic families that were behind the Virginia Company. Iste te obitelji stajale su iza virginijske kompanije pomoću koje su im preoteli zemlju. Gdje god pogledate, vidjet ćete da su iza stvaranja Amerike stajale stare europske aristokratske obitelji i nastavile su kontrolirati taj kontinent, postavljajući na položaje moći svoje ljude. By putting their people into positions of power. Jedno od tih lica je upravo zastrašujuće, odnosno recimo istina o toj pozadini zastrašujuća. Ja opet pozivam ljude, bilo bi najbolje sve ovo skupa provjeriti, jer ovo što ću vam sad reći, ja citiram naravno Ajkovu knjigu, je nevjerojatno i uistinu motivira da se ide provjeriti. Recimo, Ajk tvrdi da su Sjedinjene Američke Države u vlasništvu jedne velike korporacijske kompanije, i to u doslovnom vlasništvu jedne velike kompanije. Cijela priča teče, zapravo počinje 1604. godine, kada je u Engleskoj, mislim da je ovoga, ime je bilo Virginia Company, se zvala te velike firme, kada su ugledne obitelji, plemići, tadašnji ovoga, gospodari Engleske, osnovali kompaniju sa isključivom namjerom da ovoga otkrije kolonije na području današnje Sjedinjenih Američkih Država. Kada su prvi doseljenici došli brodom Mayflower, mislim da se zvao, to su ti poznati legendarni Pilgrim's Fathers, kako ih zovu Englezi, oni nisu bili slučajni ovoga moreplovci, kako kaže oficijelna povijest, već svi su bili članovi Virginia Company, išli su sa jednim jasnim ciljem i jasnim zadatkom zašto odlaze u Ameriku, a to je da koloniziraju novo otkrivena područja. I Virginia Company kao privatna organizacija, na čijem je čelu bio James I, mislim tadašnji kralj Engleske, je zapravo privatizirala, odnosno kupila najveći dio današnjeg područja Sjedinjenih Američkih Država. To znači da su oni zapravo i danas vlasnici, ne znam točno u postotku, ali velikog dijela zemlje na kojoj ovoga Sjedinjenih Američkih Država. Jedna od ključnih stvari je kada su napravili privatizaciju, kao što bi vi privatizirali svoj vrt ili nekakvu dio livade koji je u vašem privatnom vlasništvu, oni su osnivanjem kolonija, onih prvih 13 kolonija koje su poslije postale nezavisne, zapravo su tu zemlju dali u najam. I taj najam traje i danas. Cijela priča oko tog najma se vrti kao, ponavljam, kao da mi sad iznajmimo svoj stan ili vrt nekome. Dakle, uz određeni rabat ili uz određene kamate, sva bogatstva, sav ekonomski promet, sva proizvodnja se u određenom postotku mora platiti Virginia Company, a vlasnik Virginia Company je obitelj Windsor, odnosno kraljevska, engleska kruna. I to je za mene sasvim nevjerojatna priča. To znači da su, recimo,
sva državna tijela Sjedinjenih Američkih Država biti u privatnom vlasništvu engleske krune. Ili, ili recimo ovoga, nešto što se vrlo lako može provjeriti, da su federalne rezerve kao centralna banka Sjedinjenih Američkih Država privatna organizacija, to je konzorcij banaka. Međunarodni monetarni fond nije međunarodna organizacija, već privatna organizacija određenih bankarskih obitelji. Isto vrijedi i za Svjetsku banku. Zapravo, kad se krene tim tragom novca, vrlo brzo dolazimo da cijela ta priča o zavjeri uopće nije toliko nemoguća i nevjerojatna. Let me give you an example, just a recent modern example. There are about... Uzmimo nedavni primjer. U Americi živi oko 300 milijuna ljudi. Kažu da svatko može postati predsjednik Sjedinjenih Američkih Država i navode to kao jedan od dokaza da je Amerika zemlja sloboda. Pa pogledajmo. Godine 1980. na vlast su došli Ronald Reagan i George Bush otac. Ne treba puno istraživati da bismo došli do zaključka da je za vrijeme Reaganova mandata Američku Državu u stvari vodio George Bush otac. Od 1980. do 1988. godine. Tada je Bush i formalno postao predsjednik i ostao na dužnosti do Clintonova izbora 1992. Clinton je imao dva predsjednička mandata, a sada je već u drugom mandatu na predsjedničkoj funkciji George Bush sin. A jednim od favorita na predstojećim izborima smatra se Hillary Clinton, koja bi mogla postati prva predsjednica i koja već ozbiljno radi na svojoj kampanji. Ako pogledamo taj period od 1980. do 2012. godine, u slučaju da ona bude izabrana za predsjednicu, kroz cijelo to razdoblje na predsjedničkoj dužnosti smjenjuju se članovi samo dviju obitelji, u zemlji koja ima 300 milijuna stanovnika. Throughout that entire period in a country of 300 million people. And when you realize and the research is that... A kad shvatite, na istraživanja iz mnogih različitih izvora potvrđuju da su obitelji Bush i Clinton vrlo usko povezane, to znači da od 1980. godine do danas Amerikom vlada jedna dinastija koja se sastoji od dviju obitelji koje čvrsto u rukama drže funkciju predsjednika države u ime svojih gospodara koje nitko nikad nije vidio. A to je samo jedna obitelj više nego što imamo mi u ovoj zemlji i u drugim europskim državama kojima su na čelu pripadnici kraljevske krvi. Broj ljudi koji stvarno upravljaju svjetskim događajima nevjerojatno je malen u usporedbi s brojem ljudi kojima oni upravljaju i vladaju. Da li ti reptili o kojima pričate i pišete ponekad zaista izgledaju kao reptili ili uvijek imaju oblik ljudskog bića? Well, I'm reporting what people tell me and I'm reporting. Ja pišem ono što mi ljudi kažu i ono do čega sam sam došao na razne načine i iz raznih izvora. Dugo sam bio novinar i još sam uvijek novinar, samo što danas nemam urednika koji će mi reći što smijem, a što ne smijem reći ili napisati. U svojim knjigama, pa tako i u knjizi Najveća tajna, pišem ono što sam čuo od ljudi i do čega sam sam došao proučavajući druge izvore, povijesne i suvremene. A u svima njima pojavljuje se jedan motiv o kojem su govorili stari i o kojem ljudi govore i danas kada mi prepričavaju svoje osobna iskustva. Pojavljuje se isti fenomen koji je bio poznat u cijelom starom svijetu, fenomen promjene obličja. O istom fenomenu govore i suvremenici, jer to nije mit, nego zbiljska pojava. Neobično mnogo ljudi iz cijelog svijeta, iz zaista različitih društvenih slojeva, bankovni službenici, ljudi svake profesije koja vam može pasti na pamet, pričali su mi da su to vidjeli. Biće koje najprije izgleda kao čovjek, zatim poprimi oblik gmaza i zatim se opet vrati u ljudski oblik. I kada pratite stare priče o takvim viđenjima, na primjer iz Azije, i kada razgovarate, na primjer, sa Kredarom Mutvom iz Južne Afrike, općenito u svim tim starim pričama pojavljuje se isti motiv o kojem govore i suvremenici.
Razlog zbog kojeg je sve ovo još uvijek tajna jest činjenica koje sam i sam postao svjestan u svojim istraživanjima. Da biste povezali sve ovo u jednu sliku, morate istražiti enormno mnogo informacija. Ljudska percepcija o tome što jest moguće ograničena je time što oni vjeruju da je moguće. People's perception of what is possible is limited by what they believe is possible. Na primjer, kada se prije nekoliko stoljeća netko usudio ustvrditi da je zemlja okrugla, a ne ravna ploča, ljudi to jednostavno nisu mogli zamisliti. Jer što će se onda dogoditi onima koji su s donje strane, zar neće pasti? Percepcija zemlje kao kugle bila je potpuno onemogućena zbog tog uvjerenja da bi u tom slučaju ljudi s donje strane kugle pali u bezdan. Tek kad se pojavila još jedna nova spoznaja, zakon gravitacije, ono što se dotad činilo nemogućim, odjednom je postalo logično. Tako je i pomisao na mijenjanje oblika, mogućnost da ljudi mijenjaju obličje, zvuči fantastično ako tijelo i ako ovaj fizički svijet zamišljamo kao krutu tvar. Ali to nije tako. Sve je ovo iluzija. I ovaj svijet kakvog ga vidimo jedino postoji u našem mozgu, a inače je samo niz polja frekvencije i polja naših misli. Treća stvar koju bih htio spomenuti je posebno jedna slika crno-bijela, dosta neugledna u prvi mah, na 53. strani njegove knjige Ljubav je jedina istina, sve je ostalo opsjena. To je slika koja pokazuje kako nama stižu valovi i kako se ti valovi, po svemu sudeći preko našeg mozga koji je neka vrsta transformatora, pretvaraju u ono što mi vidimo, recimo kao ovu zgradu sad ovdje. Tako da nam on pokazuje u toj maloj slici ili tom malom slikom da je naš svijet zapravo svijet koji ovisi isključivo o frekvenciji vibracije koja nam pristiže. A u ovom slučaju nama pristiže uglavnom vrlo niska frekvencija vibracije koja nas drži zalijepljene ili fiksirane za svijet, za trodimenzionalni svijet. I to je ono, on kaže, valovi stižu od matrice, sad u to što je matrica, to nemamo vremena ovdje razgovarati, ali uglavnom ta slika je za moj ukus izuzetno poučna i pogađa srž problema. I na kraju što bih htio reći, to je da je David Icke čovjek koji prvi put u povijesti valjda ili rijetko kad da se to događa, koji ne poziva ni na kakvu krvavu revoluciju. To je čovjek koji nas samo poziva da se probudimo, da vidimo u kakvom stvarnom svijetu živimo, a dosad su nas stalno kljukali lažnim slikama i imamo totalno pogrešnu sliku o svijetu. On nam kaže, osvijestite se, vidite gdje živite i jedino što možete tu napraviti pametno, to je da odbijete suradnju sa ovakvim sustavom. I to odbijanje suradnje i vaša osviještenost može preokrenuti zemlju. I nije slučajno da se njegova posljednja knjiga koju je izdao, odnosno najnovija, da kažemo, ja se nadam da neće biti posljednja, da se zove Ljubav je jedina istina, a sve je ostalo opsjena. I'm sitting now in a television studio. Evo ja sad sjedim u TV studiju. To je pomalo slično stvarnosti koju mi poznajemo. Jedino mjesto gdje televizija postoji je naša percepcija. Ove slike na ekranu postoje samo na ekranu.
Svugdje drugdje televizija je zapravo frekvencija na kojoj se emitira. Televizija do naših domova ne dolazi preko krovova, nego se emitira frekvencijama koje naš televizijski aparat dekodira kao slike na ekranu. Isto je i s internetom. Jedino mjesto gdje internet postoji, ta grafika i ti sajtovi, monitor je vašeg računala. Svugdje drugdje internet je samo elektronika. Isto tako funkcionira i naš mozak. On neprekidno dekodira frekvencijska polja, pretvarajući nefizičke pojave u holografsku iluziju stvarnosti. Kad kušate neki okus, to je samo električni signal mozgu. Kad nešto vidite, to je samo električna poruka mozgu koju on dekodira kao trodimenzionalnu stvarnost za koju nam se čini da je pred nama, a koja fizički zapravo postoji samo u našoj glavi. Danas je vrhunac nastojanja kvantne fizike upravo to protumačiti. I priroda stvarnosti danas se shvaća puno drugčije nego još donedavno. Iz ove perspektive, mogućnost da neko biće mijenja obličje mnogo je logičnija i uvjerljivija, jer ne radi se o pretvaranju jednog tijela u drugo. To je samo način na koji naš mozak dekodira tu stvarnost. Radi se o pretvaranju jednog frekvencijskog polja u drugo, jedne misli u drugu, i onda je sve to moguće. Ako ljude držimo u neznanju o tome što je sve moguće, ljudi će vam se nasmijati u brk kad im kažete tako nešto, jer ne mogu zamisliti kako bi netko mogao promijeniti lik. Ali stvarnost nije ono što smo mislili. Stvarnost je posve drukčija i ovo jest moguće. Odakle su po vašem mišljenju došli ti reptili? Koja je razlika između pravih reptila i hibrida? Gdje žive hibridi, gdje žive čisti reptili? Jesu li oni zemaljska bića ili su došli iz svemira? Ne znam, možda i jedno i drugo. Ljudi misle da vide sve što im je pred očima, a zapravo vide sićušan dio frekvencija koje su dostupne našem pogledu. Unutar tog sićušnog dijela frekvencije koje naše oko vidi, cijeli je beskraj. I beskrajno mnogo mogućnosti. Pogledamo li kako su raznolika sva ta ljudska i životinjska obličja koja možemo vidjeti u tom malom rasponu koji vidimo, zamislite kakva tek raznolikost postoji izvan njega. Imagine the diversity of form and possibility that exists beyond that frequency range that we can see. So basically anything's possible. All things are possible. Sve je moguće. Ja vam neću reći da sve o tom znam, jer ne znam. No što više doznajemo, što više upotpunjavamo sliku, što više učimo od ljudi kao što su Kreider Mutva i drugi prenositelji starih znanja i razgovaramo s ljudima koji su takve stvari doživjeli u naše suvremeno doba, dolazimo do zaključka da je točno i jedno i drugo. Neki su starosjedioci na zemlji i dugo su ovdje, a drugi se očito mogu kretati kroz različite dimenzije. Have existed within the earth and probably still do, and there are others that are able to move between dimensions so that kada ljudi pričaju da su na trenutak ugledali neki lik koji nije bio u ljudskom obličju, nekog alijena, i da je odmah zatim nestao, reakcija je, ma što pričaš, da nisi malo popio. Ali oni su u stvari ugledali nešto što je na trenutak ušlo u raspon frekvencija koji oni mogu vidjeti i odmah iz njega izašlo, te se toj osobi činilo da je i nestalo. Nisu oni nestali, nego su izašli iz frekvencija koje su dostupne našim osjetilima, a ta je raspon frekvencija neobično malen. Pogledamo li što znanstvenici, službeni znanstvenici kažu o tome što sve kao masa i materija postoji u svemiru, elektromagnetski spektar čini 0,005% onoga za što znanost tvrdi da postoji u svemiru. A ljudski vid opaža samo djelić tih 0,005%. Kao što je netko već napisao, mi ljudi smo zapravo slijepi.
A zbog toga što smo manipulirani i uvjeravani da vjerujemo u to da vidimo sve što se može vidjeti, isključujemo sve te druge beskrajne mogućnosti i o tome što jest moguće sudimo samo na temelju onoga što nam je dohvatno direktno kroz naših pet osjetila. Pa ja vam moram reći, svijet nije samo malo drukčiji nego što smo mislili. Svijet uopće nije ono što smo mislili. I to shvaća sve više i više ljudi. Ako smo otvoreni za mogućnost da postoji mnogo više nego što vidimo, sve te fantastične pojave o kojima govorimo i na koje smo isprva reagirali nevjericom, postaju mnogo logičnije i mnogo vjerojatnije. Pa on je cijelo vrijeme u stvari osjećao da je vođen, ne? Još od tih malih nogu, on je kad se našao u nekoj situaciji ima osjećaj da njega, on je zove guiding force ili sila vodilja, vodi kroz te cijele situacije i on je jednostavno, nećemo reći baš lako, ali vrlo determinirano postupao u određenim situacijama koje bi nama svima izgledalo ono čudno, gledaj, ti sad daješ intervju emisiji, a ideja ti je da postaneš voditelj te emisije. To je ko da nas intervjuira recimo Boža Sušec i sad mi hoćemo odmah biti Boža Sušec i tako dalje. Ali on je to sve ostvarivao i to vrlo egzaktno i vrlo jasno i cijelo vrijeme se osjećao vođene. I pred kraj tog razdoblja, dok se bavio okolišem, dok je pokazivao već svijest o široj okolini, on je počeo dobivati bukvalno, ajmo to tako reći, nekakve impulse. Ajmo reći vanjske impulse, možemo govoriti o duhovnim impulsima, možemo govoriti o nekakvim, nećemo reći glasovima, nego uputstvima i tako dalje, što je njega dovelo do istinskog mističkog iskustva u Peru 1991. godine. Naime, on je u nekom trenutku već prije osjetio da to nije to, da ni politička karijera, ni ova karijera na televiziji, da ga više ne zanimaju. I prvo iskustvo imao takvog tipa, recimo to duboko intuitivno i nekakvo duhovno iskustvo imao u jednom dućanu na otoku na kojem živi, na Isle of Wight, gdje je osjetio, gdje ga je bukvalno na ulazu u dućan zakopalo i nije mogao otići od tog dućana, makar je došao po sina, nego je morao otići do stražnje police s knjigama i našao jednu knjigu koja ga odvela do jedne žene koja je bila iscjelitelj i medij i kod koje je doživio prve, ajmo tako reći, ta uputstva i na neki način ovaj smjernice, koje su ga opet dovele do toga da počne slušati svoju intuiciju, dakle da se ne ograničava na svoje racionalno razmišljanje i nekakva uputstva uma, nego da se počne oslanjati na intuiciju, na svoje srce. I to ga je odvelo. U tom trenutku ga je to odvelo u Peru, u kojem nikad nije bio, u kojem nikad nije razmišljao i u Peru ga je vodilo od točke do točke, na isti način ta sila nekakva vodilja njegova koja ga vodila kroz cijeli život, ona ga vodila od točke do točke gdje ga je dovelo do tih silu stanja ruševina. Gdje je on razgledao te ruševine i krenuo natrag već u svoj hotel i onda ga je, ajmo to tako reći, povuklo jedan brežuljak na kojem je on našao te kružne kamene, artefakte i na tom mjestu je njemu se desilo prvo mistično iskustvo. Naime, ukopalo ga je u mjestu, stajao je sat vremena tamo sa uzdignutim rukama, bukvalno u transu, u kojem je osjećao kako mu se energija diže od dna kralježnice preko glave u nebo. I mislim sad je po ostalim duhovnim tradicijama i učenjima, zna se šta je to bilo, on je poslije saznao šta je to, to je bilo to dizanje energije kundalinija, ali u onom trenutku on je bio i preplašen i definitivno nije znao šta mu se dogodilo, ali to mu je pomaknulo percepciju i način gledanja na svijet oko njega. Ajmo reći, mi možemo reći televizijski da mu je to promijenilo rakurs gledanja. Dakle, kut gledanja mu je promijenilo stvari i dalo mu je široki kut gledanja. Ne samo uski, nego široki kut gledanja. I onda sam počeo suočavati sa svijetom oko sebe u potpunosti, onak gledat kroz stvari, zašto se stvari događaju. A već prije dok je se bavio okolišem, napisao je knjigu vrlo znakovita naslova Ne mora biti to tako. Što je cilj te reptilske vrste? Kako ga reptili nastoje postići? Možete li nam nekom primjeru objasniti onaj obrazac o kojem govorite? Problem, reakcija, rješenje. Zašto bi uopće reptilima bilo toliko stalo da vladaju svijetom? Meni se recimo baš ne čini to jako zabavno. Znam da vjerojatno baš ne postoji jednostavan odgovor. Okay. No problem. There's many answers. Postoje mnogi odgovori kao i mnoge razine u tom pitanju.
Pustimo sad gmazove i sve o čemu smo govorili i pozabavimo se nečim što se oko nas događa svakodnevno. Bez obzira na to tko stoji iza toga, mi se krećemo prema jednom globalnom, centraliziranom, orvelovskom društvu i svaki dan smo mu sve bliže. Towards a global centralized Orwellian state that is getting faster and faster and faster by the day. The most basic freedoms are being ljudima se oduzimaju fundamentalne slobode, pogotovo nakon 11. rujna. Nasljednici te krvne linije, ti prosvjećeni za koje ja kažem da su povezani s reptilima, upravljaju time kroz proces konstantne centralizacije moći. You look at any dictatorship and what it seeks. Uzmimo za primjer bilo koju diktaturu. Svaka nastoji ostvariti centralizaciju moći. A zašto? Zato što kad mnogi i različiti donose odluke, oni malobrojni koji njima žele vladati imaju manje kontrole u rukama. To vam je kao da pokušavate žonglirati sve većim brojem tanjura, kao što se radi na pozornici. U trenutku kada tanjura ima previše, da biste na sve mogli paziti, oni počnu padati i razbijati se. Idealno bi bilo imati samo jedan veliki tanjur i jedan štap kojim ga možete kontrolirati iz jedne točke, lako i neprekidno. Mi smo danas svjedoci jednog procesa koji se je zahuktao i ide sve brže, a to je proces centralizacije moći, gdje se sve veći broj ljudi kontrolira pomoću odluka koje donosi sve manji broj ljudi. Klasičan primjer za to je Europska unija. Nekad smo imali situaciju koja je zapravo plemenska organizacija. Unutar jednog plemena donosile su se odluke koje se tiču pripadnika toga plemena. Tada su se plemena ujedinila i nastale su nacije, države. I odjednom je mnogo manji broj ljudi upravljao mnogo većim brojem pripadnika te države. U novije vrijeme smo s Europskom unijom ušli u sljedeću fazu. Danas imamo jako, jako malen broj ljudi u središtu Europske unije koji diktira cijeloj Europi. Ako je u nekoj zemlji donesen zakon koji nije sukladan europskoj legislativi, prevlada će i biti nametnuta europska legislativa. Danas smo stigli nadomak onoj strukturi o kojoj ja pišem već 16 godina. Stvaranju svjetske vlade koja će vladati pomoću svjetske vojske, centralne svjetske banke, svjetske monete koja uopće neće biti stvaran novac nego samo elektronski brojevi na ekranu, što će fundamentalno utjecati na ljudske slobode i pomoću ugradnje mikročipova u ljude koji će tako biti povezani s jednim globalnim računalom. Ljudi su se smijali kad sam ja prije 10 i više godina govorio o mikročipiranju. Danas se više ne smiju. Danas se u ljude ugrađuju mikročipovi. Imam osjećaj da je najvažnije napomenuti ovdje, kad je u pitanju David Icke, jednu stvar, a to je da sve te informacije su provjerljive. Dakle, ono što one su sve zapravo fantastične, ali su provjerljive. I zapravo je Icke, odnosno i pisci kao što je David Icke, su zapravo zanimljive, su poticajni. Danas, u današnje vrijeme interneta, svatko od nas može otići na internet i gotovo može provjeriti 90% tih fantastičnih informacija. Bez obzira koliko one u početku zvučale nevjerojatno, ali zapravo je tim veći izazov te vlastite potrage za istinom u današnjem svijetu. Tako ja doživljavam sve te knjige. Ono što mene, recimo, kod Icke najviše privlači, dakle, taj moj osobni čitateljski stav, jer ja sam pročitao sve njegove knjige, nije zapravo ta fantastična fabula koja stoji iza svega toga skupa, već lakoća s kojom se ja mogu kao čitatelj identificirati sa Icke-om. Recimo, Icke cijele stranice zna posvetiti problemima koji nas muče. Zašto njegova žena mora platiti visoku kaznu za prekršaj prebrze vožnje, a vozila je 2 km previše i tako dalje. Ne može kao normalna zdrava osoba otići na sud i to objasniti. Znači, ta hladnoća zakona, ta neljudska, odnosno izvanzemaljska pozadina te Ajkove priče provjerava i svakodnevno našeg života. Svi smo svjedoci hladnoće određenih zakona, određenih situacija koje nas muče. I stvarno je vrlo lako se identificirati sa Ajkom kao čovjekom. Kao profesionalac, odnosno kao osoba koja se bavi uređivanjem novina i izabirom knjiga, Icke me fascinira što otkriva neke stvari koje su uistinu
ne možete naći nigdje drugdje, a to je, recimo, odete li u bilo koji korporacijski sustav iza kojeg, koji danas vlada ovoga svijetom, znači našim životima, vi ćete u tom lavirintu ići od vrata do vrata, nikad nećete saznati istinsku strukturu vlasništva, recimo, bilo koje velike korporacije. Njihovi generalni direktori i menadžeri nisu vlasnici, oni su samo osobe, odnosno tehnomenadžeri koji su postavljeni da vode posao. Kod Ajka je sve to napisano s imenom i prezimenom i vraćam se na početak odgovora, sve to možete ići istraživati i provjeriti. The idea is to create a centralized global structure. Zamisao je dakle stvoriti centraliziranu globalnu strukturu koja će biti subordinirane sve zemlje i svi ljudi. Pitanje je kako to postići. Ako otvoreno najavite što smjerate, uslijedit će masovna reakcija. Zato se oni koriste dvjema posebnim tehnikama. Prva, koju ja zovem korak po korak do totalitarizma, tehnika je pomoću koje je stvorena Europska unija. Vi znate da svijet želite dovesti do, recimo, te i te točke. Ali isto tako znate da će, ako to učinite jednim divovskim korakom, ljudi reagirati i pitati se što se sad to događa, jer je promjena nagla. Zato poduzimate male korake, krećući se cijelo vrijeme točno prema onoj točki koja vam je cilj. I svaki taj mali korak predstavljate kao da nema nikakve veze s drugima. Promoted to the people as unconnected to all the others, which means that by the time you get to the point we have with the European Union. Tako je bilo i s Europskom unijom. Prvi korak je bio pristup slobodnoj trgovini. U redu, nema problema, bit će radnih mjesta. A danas smo se našli u sustavu ogromne centralizirane diktature koja vlada cijelom Europom. Isto se nastoji postići u Americi. George Bush već radi na stvaranju unije svih američkih zemalja. U zemljama Istočne Azije i pacifičkim državama stvara se Pacifička unija na osnovama OPEC-a, organizacije Azijsko-pacifičke ekonomske suradnje. A već postoji Afrička unija koja je nasljednik organizacije Afričkog jedinstva i koja sve više poprima ulogu centralističke diktature koju u Europi ima Europska unija. Druga tehnika koja se koristi za postizanje istog cilja još je jednostavnija i uspješnija. Ja je zovem tehnikom problem, reakcija, rješenje. Strahovito je jednostavna i strahovito učinkovita. Recimo da želite promijeniti svijet na način za koji unaprijed znate da će, ako to učinite otvoreno, izazvati ogromne reakcije. Vaš cilj je više nadzora, više kontrole, manje osnovnih sloboda i prava. Ne možete to učiniti otvoreno i tu počinje igra, zvana problem, reakcija, rješenje. Najprije stvorite problem. To može biti teroristički napad, rat, devalvacija, smjena vlade, bilo što. Zatim ljudima prikažete onu verziju problema za koju želite da u nju vjeruju. Naprimjer, Bin Laden i 19 otmičara zabili su se 11. rujna u njujorške nebodere premda ne znaju upravljati avionom. Ili Kennedyja je ubio Lee Harvey Oswald, premda mu je zato trebao metak koji se u zraku može okrenuti za 180 stupnjeva. E sada, u ovom trenutku bi igra problem, reakcija, rješenje bila javno raskrinkana da mi imamo javne medije koji su dostojni novinarske profesije. Pravi novinari bi istražili službenu verziju i otkrili rupe u njoj. U slučaju 11. rujna, to mogu i 10-godišnjaci i 15-godišnjaci, jer nijedan dio te priče ne može se povezati s drugim dijelovima. Pravi novinari bi dakle ljudima rekli što su otkrili i cijela priča bi propala. Ali budući da mi imamo medije koji samo prepričavaju službenu verziju događaja, kao da je to prava istina, u društvu se događaju strahovito razorne promjene koje nastupaju kao rješenje nakon problema i reakcije. Nakon što stvorite problem i predstavite njegovu službenu verziju, u slučaju 11. rujna ona je da je kriv Bin Laden, i nakon što je nastupila druga faza, reakcija ljudi, a ona je bijes, strah, ne može to više tako, nešto treba poduzeti, u tom trenutku oni koji su stvorili problem da bi izazvali takvu reakciju, javnosti nude rješenja za problem koji su sami stvorili. A ta rješenja su društvene promjene koje nas vode u Orwellovsko društvo. Which advance the agenda for the Orwellian state.
Nije slučajno Tony Blair rekao da je 11. rujna dramatično promijenio svijet i da on više nikad neće biti isti. Neće, jer ta promjena je svjesna i upravo je tako bila zamišljena. Kad vam jedan čovjek koji vodite sportske emisije i koji je poznati sportaš i glasnogovornik jedne stranke političke, počne pričati o ljubavi, počne se odjevati u tirkizno plavo, naravno njega je to iskustvo, dakle to nije obično iskustvo koje on doživio u Peru, to je njega držalo par mjeseci, on uopće nije mogao se fokusirati nakon toga. Bio je pozvan, s obzirom da je bio veoma javna osoba, bio je pozvan u najgledaniji šov, jedan od Terry Wogana u Engleskoj, i gdje je isto tako pričao o ljubavi, o jedinstvu, o razumijevanju i tako dalje i tako dalje. No, tezlo mu se da su ga ljudi na ulici prepoznavali i smijavali, da se cijele obitelje smijele. Da je bilo dovoljno da se on pojavi negdje da se ljudi već smiju, da su ga zvali u različite šove komičara koji ga nisu morali ni ništa ni pitati, već su se svi smijali u studiju kako oni to snimaju i tak dalje i tak dalje. Tako da je on prošao jednu fazu kad mu je postalo apsolutno svejedno šta će ko misliti o njemu i o njegovom radu. I to ga je u stvari izbrusilo, očeličilo i jako fokusiralo da se posveti najdublje što može i da najšire što može obuhvati ovaj cijeli spektar događanja koji čini naš današnji svijet. I went on radio station in Los Angeles a few days after. Dao sam intervju jednoj radio stanici u Los Angelesu nekoliko dana nakon 11. rujna, jer su oni na internetu našli da sam izjavio kako je sve to učinio netko iznutra. Sa mnom su razgovarala dva takozvana radijska voditelja i nikad nisam shvatio koji od njih dvojice taj dan bio zadužen da ima nešto u glavi, jer to se nije vidjelo. I svašta su me pitali, a ja sam na kraju rekao, ovako ćemo se dogovoriti. Ako se nakon napada 11. rujna ne dogodi to, to i to, doći ću vam u emisiju za mjesec dana i reći, nisam imao pravo. Rekli su da će me pozvati, ali nisu me pozvali, jer se dogodilo upravo ono što sam rekao, kao i mnoge druge promjene uvedene pod izlikom da ljude treba zaštititi od terorista. Međutim, pokazalo se da su teroristi oni isti ljudi koji su iskoristili taj užasan događaj da bi opravdali društvene promjene i masovan pokolj koji je uslijedio pod nazivom rat protiv terorizma. A sve to navodno zbog 11. rujna. And all of that is being justified by 9/11. Ako malo istražujete, a ima se što istraživati, ima pojedinosti koje treba razotkriti, kao što sam učinio ja i mnogi drugi, vidjet ćete da su 11. rujna i sve što je uslijedilo, uključujući i rat protiv terorizma, smišljeni davno prije nego što je Bush uopće postao predsjednikom, a ne nakon tih događaja. To su dakle te tehnike kojima se oni koriste da bi nas povukli korak bliže totalitarnoj fašističkoj Orvelovskoj državi, na što ja konstantno upozoravam od kraja 80. i početka 90. godina, kad su se ljudi tome smijali. Danas mi se ljudi više ne smiju, jer mnogi svugdje u svijetu traže pojedinosti i informacije, jer danas u vijestima prate događaje koji potvrđuju da se ono o čemu sam ja pisao zaista i događa. Are now coming to pass to confirm that what I've been talking about is actually happening. Ako je sve što pričate istina, što zapravo ljudi mogu poduzeti u materijalnom smislu, u duhovnom smislu? Naime, pišete da je reptilima vrlo bitno da mi osjećamo strah. Na više mjesta ponavljate teze kao što su nemojte kriviti druge, ne prepuštate svoju individualnu moć, tražite natrag, gradite svoju individualnost i slično. Well, there's two major things that they're trying to do all the time to keep us under control. Postoje dva načina na koji nas oni nastoje držati pod kontrolom. Jedan je staro načelo podijeli pa vladaj. Jer dokle god se mi međusobno sukobljavamo oko vjere, oko politike, oko toga što je krivo, oni nas dijele i vladaju nama. A mi smo tako obuzeti međusobnim svađama da ne stižemo podići glavu i vidjeti da konce koji nas vežu za te naše navodno suprotne strane u tim sukobima u stvari drži ista ruka. Jer što su ljudi više podijeljeni, što je više sukoba i podjela, to je lakše njima vladati. Mnogo je teže manipulirati ljudima koji žive u skladu i slozi. Ljude koji poštuju pravo na drugčije mišljenje, mnogo je teže držati pod kontrolom nego ljude koji se neprekidno svađaju i nameću svoju volju. Jedna od najvažnijih stvari koje bismo mogli učiniti jeste da naučimo poštovati pravo drugog da bude drugčiji.
poštovati pravo drugog da drukčije misli, a ne nametati svima svoja uvjerenja. Možemo se ujediniti oko ideja oko kojih se slažemo. A ja se bar nadam da su to ideje slobode misli i izražavanja i sve ostale slobode za koje smo donedavno vjerovali da neupitno pripadaju ljudima, umjesto da se dijelimo zbog nečeg u čemu se ne slažemo, a uglavnom je i onako nevažno. Ja vjerujem u Isusa Krista, a ja ne vjerujem u Isusa Krista. Pa da, što onda, idemo skupa na pivo. Važno je da ti u to vjeruješ, to i onako utječe na tvoj život. Svađamo se i sukobljavamo zbog apsolutno nevažnih, besmislenih stvari, a zbog njih nikad ne dižemo pogled da bismo vidjeli ono što ja zovem cjelovitom slikom. Drugi način koji koriste da bi vladali nama jest strah koji nam pokušavaju nametnuti. Jer onaj tko živi u strahu traži nekog tko će ga zaštititi od onoga čega je manipulacijom natjeran da se boji. Smisao cijele ove manipulacije nakon 11. rujna jest da se ljudima utjera takav strah u kosti da će oni prihvatiti oduzimanje svojih temeljnih prava i sloboda. Navodno da bi ih zaštitili od nečeg od čega je manipulacijom u njima stvoren strah. U ovom slučaju islamskog terorizma i cijele te priče. Kod njega posjeduje taj nekakav nit razvoja, to se mora jednostavno uvidjeti, i kod njega se vidi da on raste kroz bavljenje cijelom tom pričom i da on se ne zadržava na određenim stvarima, nego pokušava stalno ući dublje i obuhvatiti šire. Koliko god to apsurdno zvuči, to je gotovo idealno. Ne? Dakle, ide se i u smisao i ide se u sveobuhvatnost. Meni je to izgledalo fascinantno, nešto što se poklapalo sa određenim knjigama koje je čovjek čitao prije, koje su bile još popularnije od Ajkovih knjiga, i što je koncidiralo s ovim opće stanjem kod nas u Hrvatskoj, gdje si imao osjećaj da si prevaren, da si izigran i da cijela ova priča baš ne stoji ni oko banaka, ni oko cijelog ovog sustava, ni oko ljudi novopečenih bogataša i cijelog tog sustava vrijednosti i bogatstva koje kod nas postoji, koje isto tak odjedanput nije baš svoje, ne? Možda mi čekamo nekog svog Ajka da nam otvori oči. Dakle, ključna je stvar ne prepuštati se strahu i ne ustupati svoju moć. I ne zaboraviti da samo zato što je nešto objavljeno u medijima i samo zato što je neki speaker pred kamerom rekao što se dogodilo i zašto se dogodilo, da to ne mora biti istina. Povijest nas uči da najčešće to i nije istina. Nakon 11. rujna, ja sam jedne večeri sjedio pred televizorom i čuo kako speaker na nacionalnoj televiziji objavljuje da je u blizini mjesta gdje se urušio neboder nađena putovnica jednog od otmičara. Ja nisam fizičar, ali putovnica koja je od papira i avion koji je eksplodirao u zraku. Ja mislim da tu mora postojati još nešto. Samo zato što je to rekao FBI, BBC je to ponovio bez pitanja. Ja sam cijelo vrijeme čekao da se netko nasmije, ali nije bilo smijeha. Važno je da uvijek propitujemo ono što nam kažu, a ne da vjerujemo u nešto samo zato što čovjek u odijelu kojeg vidimo na televiziji kaže da je to istina. Bilo je to sve. Hvala vam na razgovoru. Okay, thanks very much. Bilo je ovo sve za večeras. Sutra ujutro Urota se nastavlja. Naravno, samo za one koje ne znaju pročitati. U međuvremenu, laku noć.